Gledajte, u prosjeku ljudi žive 960 mjeseci. To je otprilike 80 godina. I ako ovih 80 godina podijelimo na četvrtine, osoba u prvoj četvrtini ima od 0 do 20 godina, u drugoj od 20 do 40, u trećoj četvrtini već ima 40 do 60 i u zadnjoj četvrtini 60 do 80 godina. Marko, ja sam ti u trećoj četvrtini hokejaške utakmice, a ti si tek u drugoj, jel' tako? U prvoj četvrtini života uglavnom učimo, ispunjavamo školske i domaće zadatke, igramo se i zabavljamo, a u drugoj četvrtini po prvi puta se zaposlimo, kupimo automobil, vjenčamo se, zasnujemo obitelj, kupimo dom i tako dalje. A u trećoj četvrtini mijenjamo posao, napredujemo, osnivamo ili reorganiziramo svoju firmu, biznis, kupujemo drugi automobil, drugi dom, možda kao investiciju, apartman, na moru, ne znam, i naša djeca završavaju prvu četvrtinu, ako smo imali sreću. U zadnjoj četvrtini odlazimo u mirovinu. U prvoj i posljednoj četvrtini nemamo aktivnih vlastitih prihoda. Zato moramo prepoloviti te dane, tako da u stvari zarađujemo od ovih 900 i nešto mjeseci samo 480 mjeseci. Znači, 480 mjeseci za ostvarenje naših najluđih snova i naših planova i ciljeva. Samo to imamo vreme. Što ako ne možemo raditi do mirovine? Što ako je neće biti? Kolika će nam biti mirovina dovoljna za pristojen život? Koliko bismo novca trebali imati da bismo mogli reći sad mogu u mirovinu i znam da ću od toga novca pristojno živjeti do smrti i nikome neću biti na teretu? Koliko novca mi treba da bih djeci mogao pružiti najbolje moguće obrazovanje? Svi se ti strahovi mogu ublažiti dok smo još aktivni i zarađujemo i dok još imamo snage za to. Ako postanemo nesposobni za rad, možemo uz odgovarajuće osiguranje za ozbiljne bolesti ili nezgode ostati bezbrižni. Ako prerano umremo, za naše najmilije financijski pobrine se iznos koji dobio, iznos koji će nadoknaditi sve godine naše zarade koje više nismo mogli zaraditi. Kad god sam potencijalnog klijenta u svojoj karijeri pitao želi li zaštiti svoj prihod, nikad me niko nije odbio. Svako od nas mirno spava kada zna da će mu novac i dalje dolaziti. Čak i ako neće moći zbog ozljede, bolesti ili smrti više osigurati svoj prihod za svoje obitelj. I životno osiguranje kao proizvod nema konkurencije u svijetu, dragi moji, šta god vi mislite o tome. Ako imate životno osiguranje, ja vama garantiram da nemate dobrog sklopljenog životnog osiguranja, pošto programi koji su se prodavali do sada na tržištu nisu bili nudili adekvatnu zaštitu za što manje novaca. Smart Money ima totalno drugu filozofiju. Jel tako? Slušajte, životno osiguranje kao proizvod nema konkurenciju, rekao sam. I životno osiguranje zapravo stvara prihod koji ne postoji. Nije tako li to? Ako sutra neko umre i tako prestane zarađivati novac, moja će obitelj onako, ili njegova, moje poslije te smrti, i dalje moći živjeti nepromijenjenim životnim stilom, jer će novac dobivati na osnovu te police životnog osiguranja. Koji vam još proizvod može pružiti ovakvo nešto? Nijedna druga investicija to ne može jamčiti. Iako imamo i puno proizvoda gdje možete investirati po dobroj kamatnoj stopi, umjesto da ulažete u banke gdje imate nula kamatnu stopu. Ali o nesreći, bolesti ili smrti moramo razmišljati prije nego što se nam desi. Možda se nikad neće desiti, hvala Bogu. I to se odnosi i na mirovinu. Potrebno je započeti rano i potrebno je napraviti dobar mirovinski, penzijski plan. Sve dok ste još slobodni, mjesečno biste trebali uštediti više kad osnujete obitelj, malo manje, jer si jednostavno ne možete pružiti velike ušteđevine zbog održavanja članova obitelji, djece, koje nije baš jeftino. I možda možete ako više zarađujete. I dok još nemate puno obaveza, morate uštediti više. Ako obveze rastu, smanjujete postotak koji izdavate za financijsku neovisnost. A taj postotak ne bi smio biti nikada manji od 10% vaše zarade. Počnite živjeti financijski odgovorni i naučite to svoju djecu tako da mogu svoje ciljeve postići sigurno, realno i brzo. Za više ovakvih sadržaja na tu temu kako zaštititi svoj život, zdravlje, radnu sposobnost, svoje prihode, svoju budućnost vaše djece,
Idite, pratite me na drugim socijalnim mrežama, pratite Smart Money na Facebooku, Smart Money Net Balkan i Smart Money Balkan na Instagramu. Idite na www.smartmoneysolutions.com ili postanete dio naše prodajne organizacije. Idite na www.najposao.com i vidimo se u nekom drugom filmu. A do tada lajkajte, šerojte, subscribeajte, pretplatite, dijelite među prijateljima, kliknite copy, idite na vašu Facebook stranicu, napišite nešto pozitivno u video, šaljite, komentirajte. Ajmo da zajedno šokiramo logoritam, algoritam i da što više ljudi čuje ovakve stvari, jer na taj način kreiramo oko sebe bolji svijet.